Iako su, kao što im ime kaže, domena planine, Hrvatska gorska služba spašavanja od ove jeseni ima još jedan zadatak. Spašavanje ljudi iz potopljenih špilja i jama, takozvanih sifona, i u slučaju nesreća s velikih dubina u moru. Iz godine u godinu sve više speleoronilaca roni sve dublje kroz mračne i hladne podzemne kanale kristalno bistre vode. Iako do sada u Hrvatskoj nije zabilježena niti jedna takva nesreća, trivijalna sitnica mogla bi drastično promijeniti statistiku. U uskim prolazima stotine metara utrobi zemlje, gdje u slučaju problema nije moguće jednostavno izroniti na površinu, i najmanji problem, kao što je otkazivanje podvodne rasvjete, zamučenje vode ili pucanje Arijadnine niti koju ronioci vuku za sobom kako bi se istim putem znali i vratiti, može završiti fatalno. U moru se, zahvaljujući napretku razvoja ronilačke opreme i želji za adrenalinom i avanturom, granice rekreativnog ronjenja pomiču sve dublje prema nepoznatom plavetnilu. Tajne, koje te dubine skrivaju, neodoljiv su mamac i često razlog za krenuti još samo nekoliko metara dublje. Tih nekoliko metara mogu vas stajati glave, mogu vas odvesti na put bez povratka. Upravo zbog tih razloga ukazala se potreba za elitnim ronilačkim timom, opremljenim i osposobljenim, da u svim uvjetima može zaroniti na velike dubine gdje im unatoč opasnosti glavna briga neće biti vlastiti nego život unesrećenog. Izbor je pao na pripadnike Hrvatske gorske službe spašavanja, koji već više od 50 godina iz visokih brda, stijena, dubokih jama i špilja volonterski nesebično spašavaju ljudske živote, često riskirajući vlastiti. Obuka je počela prije 4 godine, nedaleko od otoka Krka, ronjenjem na olupinama potopljenih brodova. Nastavila se sve zahtjevnijim i opasnijim uronima u speleološke objekte. Izvor jezera Sabljaci nedaleko od Ogulina i Vukovića Vrelo, izvor rijeke Cetina. U brojnim zaronima, simulacijama različitih nepredvidivih scenarija, spašavatelji su stekli vrijedno iskustvo koje će im u stvarnim akcijama omogućiti uz svoj brigu o životu unesrećenog. 4 godine duga priča završava upravo ovdje u akvatoriju otoka Visa, gdje će 6 polaznika tečaja na svojem najdubljem uronu zaroniti na preko 100 metara dubine, na dno Jadrana. Na tom ekstremno dubokom uronu ronioci ne udišu zrak, jer on na dubinama većim od 50 metara postaje toksičan, nego smjesu helija, dušika i kisika, takozvani trimix. Ovakav uron može se usporediti sa šetnjom astronauta u svemiru s jednom velikom razlikom. Ovdje na ronioce djeluje 10 puta veći tlak nego na površini, a kroz regulatore se u pluća upuhuje smjesa plinova pod tlakom koji je 6 puta veći nego tlak u gumama vašeg automobila. Zbog otapanja plinova u krvi, boravak ronioca na dnu ograničen je samo na nekoliko minuta, a izlazak prema površini traje više od sata. Dobra je vidljivost za tu dubinu, ni temperatura nije bila neka preniska, a u svoj svemu jedan dobar i kvalitetan zaron. A ipak smo sretni što smo izašli na sunce. Kažu, u dubinama je lijepo, ali van je najljepše. Uspjeli smo izaći sve vježbe koje smo planirali. Vidljivost je bila dobra, što je karakteristično za Vis i ovaj dio Jadrana, tako da uvjeti su bili izvrsni. Mi smo kroz ovaj tečaj prošli sve naše faze uspostavljanja, tako da smo ronili u špiljama, u moru, manjim, velikim dubinama, tako da su oni sve prošli. Ja mislim da sam jako zadovoljan s njihovim radom i sad oni mogu recimo sigurno zaroniti samostalno na dubine od 100 metara, normalno još uvijek u paru i u ekipi. Ovo je sad kruna tog 4-godišnjeg rada i sad nakon ovoga možemo reći da su sva 6 pripadnika osposobljeni i operativno sposobni za izvršenje zadaća. Trenutno smo u stvari jedina jedinica službena u Hrvatskoj koja može obavljati takve zadaće intervencije do dubina od 100 metara. Nama je svejedno ili u moru ili špiljama, mada nam je glavno područje djelovanja špilje, ali po potrebi možemo biti u moru jer to je puno jednostavnije, lakši su uvjeti za ronjenje. Lijepo je znati da na visokim planinama, ali i u mračnim dubinama, na nas paze pripadnici Gorske službe spašavanja. A na njih je tijekom cijelog tečaja pazila i budno ih motrila istraživačka grupa sa Zavoda za fiziologiju Medicinskog fakulteta u Splitu, koja je u mjestu Kut u Viškoj Vali u podrumu živopisne kamene kuće improvizirala istraživački laboratorij.
Znači ono što je posebno u ovome konkretnom istraživanju, za razliku od prijašnjih istraživanja koje je radila naša grupa, je to što se zapravo po prvi put dokumentira i gleda utjecaj tih vrlo dubokih zarona koji nisu na čisti komprimirani zrak, nego na te mješavine, na stanje krvno-žilnog sustava, znači srca i krvnih žila. I to je ono što do sada zapravo još nije rađeno, pogotovo ne u znanstvene struke, tako da je znanstvena literatura i općenito naše znanje o tim utjecajima gotovo da i ne postoji. Ronioci nisu svi jednako pripremljeni fizički ni psihički za takve vrste zarana i ti zaroni su sve dublji i na taj način postaju sve opasniji i naravno mi upravo s ovim istraživanjima radimo i istražujemo te granice. Te granice i rezultati istraživanja bit će poznati i objavljeni u stručnim časopisima već za nekoliko mjeseci. Dotad, a i u buduće, Gorskoj službi spašavanja želimo da novostečene vještine nemaju potrebe koristiti u stvarnim spasilačkim akcijama.